željela bih se osvrnuti na rad gradskog poglavarstva, a i na neki način i države, gdje procjenjujem da i držim da u gradu Zagrebu nije se puno napravilo na obnovi od šteta od potresa, jer zakon smo dobili tek 6 mjeseci od potresa, fond smo dobili negdje 10-11 mjeseci od potresa, tek su se 3 sjednice održale savjeta prema zakonu o obnovi od potresa i to sve doista vrlo slabo ide. Kada je riječ o samom gradu i načinu kako grad je funkcionirao u ovih proteklih godinu dana, onda mogu reći jedino da je to sve vrlo žalosno. Očekivali smo, osobno sam očekivala, da će grad napraviti jedan master plan, plan cjelovite obnove grada Zagreba, plan u kojem će se točno znati kada i kako se obnavljaju zgrade, kuće u podsljemenskoj zoni, napraviti suradnju sa državom, pa napraviti plan obnove javnih zgrada u gradu, napraviti obnovu gospodarske slike, posebno onih koji su obrtnika i poduzetnika koji su stradali u ovom potresu, napraviti plan obnove škola, napraviti plan, financijski plan kojim bi se vidjelo koliko će to sve i kojim ritmom će se obnova događati. Ništa od toga se nije napravilo. Posljednje izvješće koje je bilo na gradskoj skupštini bilo je doista jadno, sramotno. Ni jedna ključna strateška odluka u gradu se nije donijela vezana za obnovu i budućnost grada. Rezultat toga je da je grad praktički u istom stanju kakav je bio i na dan potresa. Ono što ja osobno predlažem i moj tim zajedno sa mnom je da grad odmah nakon održanih lokalnih izbora, ukoliko ja postanem i kad postanem gradonačelnica, formirat ću Zavod za obnovu grada od potresa, jer držim da na jednom mjestu moraju biti smještene svi dijelovi koji su potrebni da bi grad započeo sa cjelovitom obnovom biti. Nismo ga ni morali čekati da bi bio ovakav kakav je bio, jer se sve moglo obnavljati i prema postojećoj zakonodavnoj proceduri. Ja se sjećam zakona o obnovi gdje je država obnavljala 100% konstrukcijsku obnovu, a negdje i 100% kuće. Ovdje to nije slučaj, nego je evo raspoređeno između grada i države i jedan dio pada na teret građana, naravno 20% samo za konstrukcijsku obnovu, a mi ne govorimo o cjelovitoj obnovi. Cjelovita obnova naravno je trošak grada.